Nalazimo se iz koljevke autohtone hrvatske pasmine, hrvatski ovčar, dakle iz Đakova. U društvu smo, kao što ste vidjeli, naših šampiona koji su se s ovom prestižnom titulom vratili sa svjetske izložbe pasa koja je prošlog mjeseca održana u Leipzigu u Njemačkoj, a s nama su naravno i članovi matičnog kluba Hrvatski ovčar Đakovo, gospodin Nikola Klemen, dobro jutro. Dobro jutro. I gospodin Ante Žeravica. Dobro jutro. Upoznajemo sad poimence naše šampione. Pa evo, mi smo bili sa 4 psa, a od mene je Bela Cetisa, njena mama Cetisa, Iron i Carlos. To su 4 psa koji su predstavljali našu pasminu tamo i, da tako kažem, donijeli su nam veliku radost jer su osvojili svjetski šampionat. Sad, što se točno ocjenjivalo na svjetskoj izložbi pasa? Na svakoj izložbi, to je u stvari izložba ljepote, ocjenjuje se oblik psa prema standardu, znači svaka pasmina ima svoje dimenzije, ocjenjuje se pas, njen izgled, kako izgleda, znači hodanje, da li je socijaliziran, da li pokazuje zube, kako je dotjeran, znači za svaku izložbu, pogotovo ljepote, kao i u svakoj izložbi ljepote, mora se pas dotjerati tako da on izgleda što atraktivnije, jer to suci ocjenjuju i normalno njegovo ponašanje. Zato kažem, svaka izložba ljepote ima svoju posebnu, da tako kažem, pravila. Ali moramo istaknuti da je riječ o iznimno vrlo staroj hrvatskoj pasmini koja uopće potječe iz ovoga kraja. Tako je. Ova pasmina datira od 1374. godine po biskupu Petru, čiji su dokumenti u biskupiji Đakovo, tako da možemo kazati da je to izvorna pasmina, znači nije nastala križanje ostalim pasminama i jako je pametna, da tako kažem, na nivou inteligencije. Hvala vam lijepa. Evo, nešto ćemo više saznati o prednostima hrvatskog ovčara. Naime, tijekom povijesti uglavnom je bio karakteriziran kao pastirski pas. Međutim, koje su njegove prednosti? Čuli smo da je izvrstan i za rekreativce, na primjer. Tako je. To je pas izvrstan za rekreativce, znači za agility, posebno u zadnjim godinama se koristi čak i kao potražni pas, kao i pas znači za rad sa osobama s posebnim potrebama. Kako se pokazao kao primjerice kućni ljubimac? Kao kućni ljubimac je savršen, znači on je pametan, inteligentan, jako je savršen, dobar mi je, vidite sami. Vidimo da je pravi maza. Recite mi još jedan podatak, koliko je uopće ova naša hrvatska autohtona pasmina prepoznata kod nas, ali i u svijetu? Nažalost, kod nas je slabo poznat, ali zato u svijetu ga se više poznaju zbog njegove kvalitete, znači zbog njegove inteligencije, zbog njegove okretnosti, pa ga traže u Japanu i sad u zadnje vrijeme u skandinavskim zemljama. Vi dalje ustrajete na promociji ove vrste pasa, odnosno autohtone pasmine. Što se planira dalje? Pa dalje, znači rad na pasmini i dalje i odlazak, znači na svjetska prvenstva, evropska prvenstva, kao i za posljednje vrijeme što smo odlučili da ćemo napraviti, znači, natjecanje u ovčarenju. Da se pokaže kako taj pas, znači, radi sa ovcama, sa svinjama, sa kravama, da se vidi znači, njegova svjesrnost. Evo, vidimo upravo i nagrade koje su dobili i certifikate. Vidjeli smo koliko su oni zapravo i ljubopitljivi i koliko su mazni i koliko su zapravo savršeni kao kućni ljubimci. A lijepo evo čuti i vidjeti kako se hrvatski, dakle, ovčar na tronu svijeta. Toliko od nas za ovo jutro iz Đakova. Lijep pozdrav. Hrvati obično znaju biti na tronovima, pa tako i hrvatski ovčari. Preko 700 godina stara pasmina. Eto,